Klub Bošnjaka pokrenuo je mehanizam zaštite vitalnog nacionalnog interesa jer smatraju da su izmjene i dopune izbornog zakona Bosne i Hercegovine, koje u parlamentarnu proceduru uputio klub Hrvata, štetne za Bošnjake. Učinjeno je to nakon što je glasovima 5 delegata Hrvata i 3 delegata iz kluba Srba prihvaćeno da se izmjene razmatraju po hitnoj proceduri. Za klub Bošnjaka rješenja ponuđena u prijedlogu HNS-a neprihvatljiva su i kada je u pitanju izbor za predsjedništvo i popunu Federalnog doma naroda i izbora u Mostaru. Pojašnjavaju, ponuđeni model ne rješava jedno od ključnih pitanja, a to je presuda Sejdić i Finci. Predloženo rješenje u pogledu izbora članova predsjedništva, ukoliko bi bilo prihvaćeno, dovelo bi do situacije koja je u kontekstu Evropske konvencije o ljudskim pravima čak nepovoljnija od postojećeg rješenja. Mislimo da jednom skraćenom procedurom nije dovedeno u pitanje samo hoće li se hrvatski član predsjedništva birati na neki način da ga biraju Bošnjaci, imali hrvatski legitimitet, nego čak i za bošnjačkog člana predsjedništva. Niko ne spominje da se bošnjački član predsjedništva bira sa 1/3 glasova i da tako upravlja cijelim korpusom. Mi smo jedina zemlja u svijetu koja nema drugi izborni krug za člana predsjedništva ili čak nema modus vanrednih izbora. Previše je važnih pitanja izostavljeno da bismo mogli po jednoj žurnoj proceduri glasati za ovakav zakon. Nepovoljan je, tvrde, i ponuđeni model izbora delegata u Dom naroda, jer narodi ne bi imali jednaka prava na prostoru federacije. Hrvat iz Sarajeva, primjerice, ne bi mogao biti biran u Dom naroda, kao ni Bošnjak iz Livna, što u klubu Hrvata odbacuju. Ako Željko Komšić može dobiti glasove u Livnu, u mome Posušju, u Orašju, neka bude član predsjedništva, ali ga neće nametati bošnjačka većina od Baščaršije do Iliđe. Hitna procedura prihvaćena je glasovima 5 delegata kluba Hrvata i 3 delegata iz kluba Srba iz koalicije okupljene oko SNSD-a. Delegat Sredoje Nović podsjetio je da se pitanjem izbornog zakona već godinu i po bavi posebna interresorna grupa, ali da napretka nema. Ne može se ovdje danas govoriti o tome da se ne provodi odluka Ustavnog suda Sejdić-Finci, jer to je očigledno i nije bio cilj predloženog ovog zakona, jer o provođenju odluke Sejdić-Finci vladajuća garnitura je davno rekla da to neće u svom mandatu ni raspravljati, već da će to ostaviti za neka druga vremena, a da su reformski procesi prije svega prioritetni. Nije nejasno kako smo došli do ovdje, jer nema političkog sporazuma oko rješavanja ovih pitanja. Nije nejasno zašto HDZ rješenje traži na svojoj rezervnoj klupi, a to su delegati SNSD-a. Nije jasno zašto SDA i drugi traže svoje rješenje na svojoj rezervnoj političkoj klupi, a to je moguća većina u Ustavnom sudu. Samo je nejasno zbog čega jednim drugim ovo činimo kada znamo da su ovo problemi koje moramo kad tad riješiti, što ih prije riješimo, to će biti bolje za sve nas koji živimo u ovoj zemlji. U klubu Hrvata su uvjereni da će Ustavni sud Bosne i Hercegovine zahtjev kluba Bošnjaka ocijeniti neosnovanim. Odbacuju da je ponuđeno rješenje neustavno, jer navode presudu Sejdić i Finci prvo treba ugraditi u Ustav, pa tek onda izborni zakon. Oni koji tvrde da ovim ne usuglašavamo, odnosno da ne rješavamo, ne implementiramo presudu Europskog suda za ljudska prava, trebaju znati da je nemoguće kroz izborni zakon to napraviti. Jer svako rješenje koje bi bilo protivno sad važećem Ustavu Bosne i Hercegovine ne bi bilo održivo. Dakle, to je prava istina. U Domu naroda očekuju da Ustavni sud što prije donese odluku. Ukoliko zahtjev bude odbačen, za usvajanje predloženih izmjena bit će potrebna natpolovična većina. A ako ga pak prihvati, neophodni su glasovi po 3 delegata iz svakog kluba, a na koncu i podrška zastupničkog doma. Krug 99 smatra da HDZ-ov prijedlog predstavlja put u bespuće države Bosne i Hercegovine, da nije u skladu sa Europskom pravnom stečevinom niti sa Europskom konvencijom o zaštiti ljudskih prava i temeljnih sloboda. Politika daljeg etničkog razdvajanja i segregacije vidljiva u predloženoj formi virtuelnih izbornih jedinica A, B i C nedvojbeno vodi preuređenju države po etničkim linijama. Krug 99 stoga poziva zastupnike u državnom parlamentu da odbace predložene izmjene po hitnom postupku i vrate ovu poslije ustavnih promjena najvažniju materiju u redovnu parlamentarnu proceduru i javnu raspravu.